Istarska kreditna banka UMAG. Tradicija, sigurnost i uspjeh. Više od 60 godina s vama. Dobar večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u tjedni pregled regionalnih vijesti. Tjedan koji je za nama započeo je sjednicom Gospodarsko-socijalnog vijeća Istarske županije, na kojoj je glavna točka dnevnoga reda bila aktualna kriza u Uljanik grupi. Sjednica je održana pod predsjedanjem Rajka Kutlače, predstavnika sindikata Istre, Kvarnera i Dalmacije, te uz prisustvo istarskog župana Valtera Flega i predsjednice Pulske županijske komore Jasne Jaklin-Majetić. Iako se radi o savjetodavnom tijelu, župan Flego naglasio je kako je sjednica sazvana kako bi sva tri partnera, odnosno članovi GSV-a iz redova sindikata, poslodavaca i županije, razmijenili stavove i razmišljanja o budućnosti brodogradnje. Izrazio je zadovoljstvo što svi prisutni neupitno žele da industrija, proizvodnja i brodogradnja opstanu. Stoga se od vlade, ponovio je župan, očekuje da na sjednici u četvrtak jasno odgovori na ključno pitanje, želi li ili ne zadržati brodogradnju. Vijeće smatra da je brodograđevna industrija od strateškog značaja za Pulu, Istru i Hrvatsku kao jedno od najjačih izvoznih i razvojnih djelatnosti, te da Uljanik mora opstati i nastaviti s proizvodnjom uz očuvanje postojećih i stvaranjem novih radnih mjesta. Moramo rješavati budućnost, moramo rješavati opstanak brodogradnje i moramo rješavati opstanak radnih mjesta, jer svi skupa ocjenjujemo, ukoliko se to ne riješi, da će to biti u stvari pogubno i za Istru i za Pulu, pa i na nacionalnoj razini. Mi smo donijeli u tom pogledu i neke odluke koje ćemo proslijediti i Vlade Republike Hrvatske, i nacionalnom GSV-u, i županiji, i gradu. Ne znamo u stvari u kom smjeru vlada ide i to očekujemo čuti u četvrtak na sjednici vlade koja je organizirana u Puli. Mislim da ste svi dobili zaključke sa današnje sjednice, pa nema potrebe da ih čitam. U svakom slučaju, snažna podrška sve tri partnera opstanku Uljanika i opstanku radnih mjesta, redovito isplati plaće i pronalasku izlaska iz ove situacije kroz program restrukturiranja koji mora i osmisliti i podržati iskontrolirati provođenje Vlade Republike Hrvatske. Ali s obzirom na stav Nacionalnog gospodarsko-socijalnog vijeća, gdje su u petom mjesecu doneti takvi zaključci da brodogradnja treba ići dalje, da GSV to podržava i da će se jamstveni fond, ono što želimo je da se to i realizira. Smatramo da je situacija sada kulminirala. Nećemo raspravljati što je bilo i kako je bilo. Mislim da ovaj gordijski čvor može samo kvalitetna uprava i Vlada Republike Hrvatske riješiti. Jer gospođa iz Europske unije došla je u vladu, pitala je, razgovarala je s vladom, znači nisu bili članovi uprave ni potencijalni investitor koji bi ušao. Vlada visi njoj veliki teret vezano za jamstva, pozajmicu koju je dala ili već što je dala za plaću i obećala je rješavanje sljedeće plaće. Mislim da je involvirana duboko da zaštiti svoj budžet i nacionalna sredstva, da se ovaj gordijski čvor riješi na što primjereniji način. Znači jedno kvalitetno restrukturiranje sa jednim novim pravcem u gradnji brodova, zadržavanju kvalitetnih majstora i ljudi koji su to sposobni odraditi u jednom optimalnom broju koji će našu brodogradnju očuvati. Najbitnije je da je vlada u Puli 13. Očekujemo stvarno brzu reakciju, mislimo da više nemamo vremena i očekamo ili zakonski okvir što je gospođo Derenje i gospodin Kutlača rekao, da li je to garantski fond preko HABOR-a i sigurno imamo i fondove Europske unije, tu sigurno možemo financirati istraživanje i razvoj preko fondova Europske unije, tako da očekujemo stvarno od vlade da će donijeti neka rješenja i da će to krenuti u dobrom smjeru. S obzirom da je račun Uljanika blokiran, na novinarski upit što očekuje hoće li 13. biti isplata plaće, predstavnik sindikata ističe. Očekujem da će se račun deblokirati, da će plaća biti isplaćena. Drugo ne želim očekivati jer bojim se ako se to ne desi da će zbivanja koja su bila prije dva tjedna u Puli u stvari biti
igračka za ono što će se desiti. Mislim da to ne treba ni Vladi Republike Hrvatske, koja sigurno i u deblokiranju računa može imati glavnu ulogu, i očekujem da to u stvari naprave. Dakle, ne 15. Dakle, ne 5 dana mirenja, mislim na 13. ovog mjeseca. Ljudi u Uljaniku, radnici, više nemaju strpljenja, niti imaju vjere, i svaka poruka koja bi bila kroz kašnjenje plaće bi bila, mislim, vrlo, vrlo porazna, da ne kažem neku jaču riječ. U utorak 11. rujna u Pulskoj komunalnoj palači održana je zajednička sjednica Gradskog vijeća i Županijske skupštine, na kojoj je usvojena zajednička deklaracija o Uljaniku. Deklaracijom se pozivaju svi sudionici u procesu restrukturiranja Uljanika da im prioritet bude pronalazak modela za isplatu plaća i premoštenje financiranja do završetka restrukturiranja. Traži se poduzimanje hitnih mjera, posebno od Vlade, usmjerenih u pravcu rješavanja sadašnje krizne situacije s ciljem da Uljanik bude održivo uspješno brodogradilište. Jedinstven je stav Istarske županije i Pule da je brodograđevna industrija od strateškog značaja za kraj kao jedna od najjačih izvoznih i razvojnih djelatnosti. Uljanik kao dugogodišnja predvodnica industrijske proizvodnje mora opstati, naglašeno je u deklaraciji. Poziva se Vlada da prema Uljaniku ima isti tretman kakav su imala druga brodogradilišta u Hrvatskoj. Pritom je istaknuto da su Istarska županija i grad Pula spremni sve svoje raspoložive resurse staviti na raspolaganje u rješavanju gorućeg problema. Strateškim partnerima poručuju da za restrukturiranje neće podržati nikakve špekulacije sa zemljištem i neće mijenjati prostorni plan koji bi naštetio Uljaniku ili radnicima. Od Vlade se traži i to da u sinergiji sa upravom, nadzornim odborom i radnicima hitno nađe rješenje za spas Uljanika, da se sanira šteta uslijed otkazivanja ugovorenih brodova, da se stvore uvjeti za održivu brodogradnju kao stratešku djelatnost. Evo izjava čelnih ljudi grada i županije. Zato dakle mi ne tražimo neki poseban tretman, tražimo maksimalan napor da sačuvamo Uljanik društvo, tražimo maksimalan napor da se i temi Uljanika pristupi ozbiljno i odgovorno, i molim vas, do sada bilo je igra i igrica, bilo je političkih različitih predstava, da ne kažem neku težu riječ, ali molim vas, nemojmo to više činiti, nemojmo raditi show program, nego kao što sam rekao, ozbiljno i odgovorno, jer neće više biti vremena da ispravimo te greške. Ovaj grad uvijek je izlazio susret potrebama Uljanika. Apsolutno uvijek. Kad je trebalo mijenjati prostorni plan kako bi se na otoku gradile veće hale, grad je to usvojio. Kad smo mijenjali plan i razmišljali o proširenju Pulske rive i uklanjanju pruge, na zahtjev Uljanika to nismo učinili, jer je Uljaniku za potrebe proizvodnog procesa bila neophodna željeznička pruga i dan danas tamo stoji. Podsjetit ću vas, 2000. kad je Uljanik isto tako imao probleme s likvidnošću, ovo je jedini grad u Hrvatskoj koji ima brodogradnju, koji je svoja potraživanja u novcima kompenzirao sa udjelima u trgovačkom društvu Luka Pula, tada u iznosu 65 milijuna kuna, što je dio potraživanja grada, dio potraživanja komunalnih društava, ali u to vrijeme je to bilo više od pola nenamjenskog proračuna grada Pule. Inače, Uljanik će biti tema iduće sjednice Vlade, koja će se također održati u Puli, i to u četvrtak 13. rujna. U srijedu 12. rujna u Pulskoj školi za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu predstavljen je nedavno osnovani centar kompetentnosti u sektoru turizma i ugostiteljstva. Centri kompetentnosti predstavljaju sustav dualnog obrazovanja sa ciljem unapređenja radnih kadrova u turizmu. Projekt provodi Ministarstvo turizma i vrijedan je gotovo 500 milijuna kuna. U Hrvatskoj postoje 6 centara, točnije 6 škola, u sklopu kojih djeluju centri kompetentnosti. Danas je Pulsku srednju školu na Stoji posjetio i državni tajnik u Ministarstvu turizma Frano Matošić, zajedno sa istarskim županom Walterom Flegom i pulskom dogradonačelnicom Elenom Puh-Belči. Regionalni centri kompetentnosti ujedno imaju funkciju hotela u kojima će se uz osnovnu djelatnost strukovnog obrazovanja i provedbu učenja temeljenog na radu ujedno obaviti
obavljati osposobljavanje, usavršavanje te prilagodba potrebama gospodarstva i tržišta rada. Stoga su u cijeli projekt uključeni i poslodavci, u ovom slučaju naše turističke kompanije u kojima velikim dijelom siguran posao pronalaze učenici. U tom kontekstu valja promatrati i stipendije od 1000 kuna mjesečno koje po pola osiguravaju ministarstvo i budući poslodavac stipendista. Ovo su neki od stipendista pulske škole. Ništa, došli su bili iz Valamara i to je, ja mislim, bila prva ili druga godina da se dobiva stipendija. Prijavio sam, poslao sam svoje podatke i jako mi je drago da su me uzeli. Pohađala sam školu za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu u Puli, smjer turističko-hotelski komercijalist. Ove godine sam završila školu, sad trenutno odrađujem stipendiju u Valamaru. Primala sam stipendiju 2 godine tijekom školovanja i sada radim u Poreću u hotelu Dijamant. Što radim? Kao pomoćni konobar. Projekt Centara kompetentnosti najvećim dijelom se financira iz Europskog socijalnog fonda, a ministarstvo je centre imenovalo u srpnju ove godine. Najveći izazov hrvatskog turizma danas je svakako radna snaga. Mislim da volimo reći u ministarstvu, a inače to je činjenica i istina, da je čovjek je ključ uspjeha kad govorimo o turizmu. Dakle, nama kadrovi koji su nam potrebni za sve vrste poslova u hrvatskom turizmu, u ugostiteljstvu, moraju biti visoko educirani, moraju biti kvalitetni, moraju doista proći izvrsnu izobrazbu i u tom smislu regionalni centri kompetentnosti vjerujem da će dati onaj potrebni rezultat koji danas je, nažalost, manjkav. Pulskoj školi u listopadu predstoji prijava na europske fondove za opremanje centra, odnosno opremanje više praktikuma i nadogradnja prostorija na stoji. U stvari, bit centra je suradnja sviju nas kako bismo izašli iz okvira škole i školu približili gospodarstvu. Na taj način razvijali nove kurikulume koji će odgovarati na potrebe tržišta. Vi znate da smo ovdje u najturističkijoj hrvatskoj regiji, regiji koja ostvaruje oko 1/3 ukupnog turističkog prometa, nevažno da li pričamo o dolascima, o noćenjima, ali isto tako znate da ne trebamo i ne smijemo spavati na lovorikama i biti samodostojni, samodopadni, tako, jedan drugome hvaliti kako smo lijepi i pametni. Upravo zato, dakle, svjesni smo da trebamo raditi, trebamo napredovati i trebamo boriti se protiv konkurencije koja znate da ne spava. U četvrtak 13. rujna prvi puta u povijesti vlada je održala sjednicu u Puli, a razlog je kriza u Uljaniku. Još uvijek nije poznat model po kojem bi pulsko brodogradilište trebalo opstati i funkcionirati u budućnosti, no isplata plaća radnicima za kolovoz je krenula. Prije sjednice vlade premijer Plenković obišao je Uljanik. Predsjednik vlade Andrej Plenković nakon boravka u Pazinu na svečanoj sjednici grada Pazina odmah je po dolasku u Pulu posjetio Uljanik, gdje se susreo s čelnim ljudima uprave, sindikata i radnika, te prije sastanka obišao navoze na kojima se trenutno grade Uljanikove novogradnje. Potom je u zgradi uprave održan zajednički sastanak nakon kojeg je predsjednik vlade odgovarao na pitanja novinara koje je, kao i radnike, zanimala budućnost hrvatske brodogradnje i Uljanik grupe. Kako vidimo budućnost je prije svega da povratimo poruke optimizma i povjerenja u opstanak Uljanika, funkcioniranje, pronalaženje rješenja koje će omogućiti da se brodogradnja sa svim svojim iskustvom i identitetskom vezanošću i za Pulu i za Rijeku održi, a to povjerenje i odgovarajuće restrukturiranje mora pratiti realan odnos onoga što može donijeti strateški partner i onoga što je dopustivo da participira država. I to je cilj i to je bit. Mislim da su i radnici, i sindikati, i uprava svjesni dobre volje, dobre namjere, činjenice da smo danas ovdje, da je sjednica vlade prvi put u povijesti u Puli, da smo danas u Pazinu bili na 75. godišnjici povijesnih pazinskih odluka o priključenju Istre Hrvatskoj i da je Istarska županija jednako važna kao bilo koji drugi kraj Hrvatske ovoj vladi. Premijer je dao do znanja da oni žele zadržati brodogradnju, ali da nije to tako kratak put kako bi mi željeli. Mi smo i dali do znanja da
mi nemamo vremena. Ovu plaću smo dobili, nemamo novaca više ni za plaću, nemamo više novaca ni za materijal i ako se neko rješenje ne nađe, jednostavno nalazimo se u velikim problemima, a osim toga radnici nam mnogi najavljuju odlazak, jedino što ih može zaustaviti jeste da postoji neka garancija za budućnost, da postoje novci koji će se prebrojiti taj period dok se ne nađe rješenje. Premijer je dao do znanja da je on spreman raditi na tome, ali da oni moraju napraviti duboku analizu onoga što je danas u Uljaniku. Da oni ne mogu tek ovako na pamet trošiti novac poreznih obveznika, nego tek kad naprave pravu analizu, onda mogu tražiti neka rješenja. Rješenja mogu biti kroz program restrukturiranja, može biti sa strateškim partnerom koji je danas, to je Kermas grupa, ali isto tako oni razgovaraju sa drugima, znači i drugi se javljaju njima koji su spremni, znači brodograditelji koji su spremni ulagati u brodogradnju i sada se treba uz tu analizu vidjeti što je vlada spremna platiti, preuzeti i što je spreman preuzeti strateški partner. Tako da se radi na tome, rekli su da neće odustati od nas, da žele rješenje, da ne žele neku etiketu o tome da su zbog njih propala brodogradilišta, nego da upravo suprotno žele tražiti zajednički rješenje sa nama, sa upravama, pa i nekim drugim upravama na kraju krajeva i da bude strateški partner tu onaj koji stvarno želi zadržati brodogradnju. A među potencijalnim strateškim partnerima, dodaje Cerovac, spominju se i sadašnji te neki novi naručitelji Uljanikovih brodova. Na novinarski upit odgovarali im kao strateški partner poduzetnik Danko Končar i njegova Kermas grupa, Cerovac je kazao. Ja sam rekao osobno da Danko Končar ako želi zadržati ovdje, odnosno raditi na nekretninskom biznisu, da je on nama neprihvatljiv. Da se treba tražiti rješenje negdje drugdje, jer ako Danko Končar želi ovdje to izgraditi, mi za 2 godine opet nećemo postojati, tako da to za mene nije rješenje, s čime i oni se slažu i traže rješenja druga. A jedno od novinarskih pitanja premijeru bilo je i da li vjeruje ovoj sadašnjoj upravi Uljanik grupe koju radnici drže odgovornom za novonastalu situaciju i teškoće u koje je poduzeće zapalo. Meni je najvažnije da opstanu radna mjesta, da opstane funkcioniranje. Manje su bitni tu akteri koji su možda svojim radom ili pogreškama ili nekim okolnostima doveli kompaniju u situaciju koja je danas. Ono što je bitno, bitna je budućnost. I zato smo danas tu i zato zajednički tražimo rješenja. Sindikati kažu da su svjesni da je ovo zadnja plaća koja može biti isplaćena putem kredita i pitaju, kažu da će od vas tražiti konkretne odgovore kako će biti isplaćena i hoće li biti isplaćena plaća za rujan. Mi smo danas vrlo otvoreno razgovarali o scenarijima koji su pred nama. Mi ćemo ih ponoviti i na sjednici vlade i predano ćemo raditi da se nađu rješenja. Niko od nas nije u situaciji da raspolaže novcem poreznih obveznika na način koji bi bio nekonzistentan, nezakonit ili neobičajan u ovakvim situacijama. Mislim da su oni, kao i mi, svjesni onoga što smo do sada napravili, onoga što ćemo se truditi napraviti u budućnosti. Okay. Hvala kolega, evo bit će vremena kasnije. Uljanik nije bio jedina tema današnje sjednice vlade u Puli. Na dnevnom redu našli su se i brojni projekti čija se ukupna vrijednost mjeri u milijardama kuna. Za potrebe ovoga priloga izdvojit ćemo samo to da za 15 dana kreće izgradnja drugog kraka Istarskog ipsilona od Pazina do tunela Učka. A potpisani su i sporazumi za realizaciju projekata na hidrobazi sa Korđani i Muzilu, što bi trebalo značiti skoro raspisivanje natječaja za investitore na tim područjima. Odmah nakon sjednice predsjednik vlade je prokomentirao svoj današnji posjet Istri. Ako apstrahiramo dugogodišnje težnje evo grada Pule, a i svih Puležana i Istrana za projekte Muzila, hidrobaze i Sakorđane, koji potencijalno vrijede jako puno, ja ću se fokusirati na iznos sredstava ukupni ovih svih drugih točaka sjednice vlade, to je 1.350.000.000 kuna, pri čemu se naravno najviše ističe prva točka dnevnog reda, to je dio dionice Dragonja Pula i Kanfanar Pazin Matulji koji se odnosi na dovršetak pravoga punoga profila Istarskog ipsilona koji će imati neizmjerno značenje za gospodarstvo, prometnu povezanost pa i sigurnost prometa s obzirom da se na toj dionici nerijetko događale i vrlo teške prometne nesreće. Mislim da smo danas sa ovim odlukama poslali poruku partnerstva, suradnje prema Istarskoj županiji i niz odluka u domeni
ministra državne imovine koji će pomoći rješavanje nekretninskih pitanja koja su doslovno godinama stajala neriješena i tu očekujem brzu realizaciju tih projekata nakon ove sjednice vlade. Izdvojio bih naravno i onaj projekt koji je spomenuo ministar Kujundžić, a to su sredstva i jamstva što se tiče druge tranše za bolnicu u Puli. Sve ovo što smo napravili glede dogovora između lokalne vlasti Ministarstva obrane za vojno letjelište u Puli, jedan dobar kompromis koji će omogućiti i prisutnost Hrvatske vojske, ali isto tako potpuno gospodarsko iskorištenje vojnog letilišta u Puli. U pulskoj komunalnoj palači potpisani su i ugovori između resornih ministara, istarskih gradonačelnika i općinskih načelnika o raznim projektima, od financiranja troškova stanovanja policijskih službenika pa do dodjele bespovratnih sredstava za obnovu zgrada raznih ustanova i nabavke novih autobusa. A jučer smo izvijestili o ostalim zaključcima vlade sa sjednice u Puli. Tenzije se očituju u tome što vlast na poluotoku proziva vladu za zakašnjelu reakciju oko izdavanja jamstava za plaću za srpanj, nakon čega je uslijedio štrajk radnika, a potom i otkazivanje narudžbi. Dok u Banskim dvorima poriču bilo kakvu kalkulaciju po tom pitanju, prebacujući lopticu na Pulu, spočitavajući ovdašnjim vlastima nedosljednost u stavovima kada je riječ o krizi u Uljaniku. Taj neskriveni jaz mogao se vidjeti i u kratkoj izjavi ministra gospodarstva Darka Horvata na pulskom forumu kada je objašnjavao razloge dolaska članova vlade u Pulu. Da sa akterima procesa restrukturiranja konačno probamo donijeti iste zaključke, zaključke koje nećemo mijenjati svaki ponedjeljak i zaključke koji će onda biti dugoročno održivi. Na tome inzistira vlada, zbog toga danas ovdje s nama i čelnici lokalne i područne samouprave, uprave i Uljanika i 3. maja, kada se svi akteri konsenzusom slože oko iste stvari, što mi svi skupa u stvari želimo, tad ćemo krenuti u proces. A kad će to biti? Koliko ćete za to čekati? Takva ćete pitanja postavljati onima koji svaki tjedan promijene svoj stav i mišljenje. Na koga mislite? Jedini ko je konzistentan i ko već 3 mjeseca priča jedno te isto, stoji iza svojih riječi Vlada Republike Hrvatske. Kao što je već rečeno, prvotni program restrukturiranja Uljanik grupe je na doradi nakon sugestija Europske komisije. A tek bi taj dokument, kada bude gotov i usuglašen, mogao dati odgovor na pitanje što će u budućnosti biti sa Uljanikom i 3. majem. Premijer navodi 3 moguća scenarija, s tim da se iz onoga pod brojem 3 može naslutiti da priča sa strateškim partnerom ili partnerima još nije gotova. Onaj najneželjeniji neki oblik insolvencijskog postupka, 2 dorada postojećeg plana restrukturiranja, odobrenje Europske komisije, pronalaženje rješenja za održivost brodogradnje u Uljaniku i 3. maju i 3. eventualno kao opcija s obzirom na signale koji dolaze i do nas kao vlade o mogućim potencijalnim interesima nekih drugih strateških partnera su opcije koje su na stolu. Mi ćemo sa strane vlade učiniti sve da održimo radna mjesta i nastojimo dati doprinos održivosti hrvatske brodogradnje i u Puli i u Rijeci, jer to nisu samo ekonomska pitanja, to nisu samo socijalna pitanja, to su doslovno identitetska pitanja za ova 2 velika hrvatska grada i naša je obaveza da pronađemo rješenje koje će biti održivo, zakonito i naravno na tržišnim načelima. Od naših jučerašnjih priloga bilo je i svečano otvorenje 6. izdanja Vizualija festivala. Uz pozdravne govore čelnih ljudi festivala iz udruge Sonitus i Pulske turističke zajednice koji su njegovi organizatori, uslijedila je premijera mapirane video igre na zgradi Županijske komore Pula u Kararinoj ulici pod nazivom Vodena avantura, osmišljena i kreirana u suradnji s Pulskim akvarijumom, čiji su autori članovi Vizualija grupe Anderton i Edi Crnković. Ovdje smo odlučili napraviti video igricu na temu pulskih kornjača, tako da možete igrati igricu na zgradi, na velikom džojstiku i poanta je da sa pulskim kornjačama izbjegavate plastiku i smeće u moru. Tako da evo, vjerujem da će svima biti zabavno igrati, a pored toga ima i nekakvu edukativnu notu. Pa kao i uvijek, moto nam je a different kind of innovation, znači uvijek se trudimo biti inovativni u nekom novom smjeru. Da li su to drugačije instalacije, prostori, nekakva vibra, rekao bih. Ove godine
Prvi put smo napravili open call, prvi put smo pozvali umjetnike da se jave na natječaj, dobili smo preko 20 prijava iz cijelog svijeta, to nam je bilo stvarno interesantno, recimo 5 prijava je bilo iz Australije, izabrali smo 3 rada koja su, rekao bih, drugačija od onoga što se možda do sada vidjelo na vizuali. Ove godine na festivalu prisutno 19 umjetnika s 23 instalacije koje su postavljene na 13 različitih lokacija u središtu grada, među kojima ima i novih lokacija, kao što je Kaštel, gdje u atriju samostana crkve Svetog Franje prikazan zanimljiv videomapping 360 stupnjeva koji nosi naziv Immersive u prijevodu Potop, rad francuskog kolektiva Arkan. A jedan od najatraktivnijih uradaka je 3D videomapping Faneron 22 pulskog umjetnika Jana Samboleca, koji je prikazan na forumu na zgradi Ureda za obranu. Bilo je to sve u ovotjednom pregledu regionalnih vijesti. Ostanite svakako uz program TV Nove. Želim vam ugodan ostatak vikenda. Doviđenja.